Bogić! Dobrodošli na moj YouTube kanal, moje ime je Margi, a danas ćemo kupovati na AliExpressu. Odnosno, danas ću ti ja pokazati kako ja kupujem na AliExpressu i kako uvijek dobijem, u 90% slučajeva dobijem kvalitetne stvari koje zaista kasnije mogu nositi. Moji Instagram story gdje ja otvaram pakete sa AliExpressa su pod broj 1 najgledaniji i svi mi uvijek pišu daj mi jedva čekam da ti dođu paketići sa AliExpressa, što mi je jako drago. Ali jedno pitanje koje se konstantno provlači je Margi, kako tebi dođu stvari koje su zapravo kvalitetne? Ja kad naručujem online, meni nikad mi ne dođe tako kako je izgledalo ili izgleda na slici jedno, meni dođe drugo, ne stoji mi i sve ostale slične stvari koje vjerujem da ste svi prošli. Ja sam jako puno naručivala online, prvo sam krenula sa eBayom i onda sam se preselila na AliExpress. Reći ću iz kojeg razloga, ali ja sam jako puno puta fulala i puno puta sam dobila nešto što sam praktički mogla samo obrisati pod Steam i baciti u smeće. Tako da ja ću sada upaliti svoj screen, sebe ću staviti ovako jedan mali kvadratić dole, tako da se i dalje gledamo. I mi ćemo ići kroz AliExpress stranicu, a ja ću onda komentirati zašto nešto bi kupila i zašto nešto ne bi kupila. Proći ćemo kroz stvari koje sam ja kupila, da vam pokažem zašto sam ih kupila i eto. Nadam se da nakon ovog videa ni ti ni ja više nećemo fulavati. Idemo na video. Ok. Evo nas sada na glavnoj stranici AliExpressa. Znači kada ukucaš AliExpress, ovo će ti doći. Ono kroz što ja sad neću prolaziti je kako se napravi account. Vrlo jednostavno, samo pišeš svoje podatke, to već svi znamo. Ja sam napravila svoj, tu je moja slika. I ajmo reći da šta nam treba. Ljetna haljina. Summer dress. Sad, tip broj 1, odnosno savjet broj 1. Probajte biti što točniji u opisima. Često će vam iskakati ovi kuponi, ja to ništa samo iksiram. Možete pogledati što se nudi, ali ja to većinom iksiram. Dakle, trebate biti što točniji u onome što upišete u tražilicu. Dakle, ako želite ljetnu haljinu sa otvorenim leđima, onda to tako napišeš. Ako želiš ljetnu haljinu do gležnja, onda to tako napišeš. Ako želiš ljetnu haljinu sa dužim rukavima, to tako napišeš. Znači, pokušaj biti što točniji ili točnija. Mislim, ovo isto nije loše. Evo, poprilično lijepe stvari nam izlaze. I evo, ajmo, ne znam, šta nam se sviđa, ne znam, meni ovo prvo mi je bilo poprilično lijepo. E sad ovako. Ono što ja prvo gledam je koliko ih se ovdje prodalo. Sad vidiš ovu razliku da ovdje ih se prodalo 2000, ovdje ih se prodalo 190. Ponekad ovaj broj nije baš točan, tako da ajmo mi otvoriti ovo pa vidjeti o čemu se tu radi. Ok, sad smo otvorili ovo i šta gledamo? Gledamo pod broj 1 ocjene. 5.0, jako je rijetko da će biti 5.0, što znači da je ovo neki relativno novi seller. Jedan review, nisam baš sigurna da li bi kupovala od ove osobe. 204 orders, tamo nam je pisalo 190, tako da nije mi baš ovo jasno. Sad, customer reviews, to vam je broj 1. Ništa nemoj gledat ove slike, vidi kako ovo sve top izgleda na njoj, ne. Nego odmah odi na customer reviews. I evo, kad smo tu možemo vidjeti, doduše samo jedna osoba, kažem, ja ne znam, nisam baš sigurna da bi ovo kupovala, tako da ajmo preskočiti ovo za početak. Na primjer, ovo je jedan primjer nečega što ja ne bi kupila, odnosno gdje ne bi riskirala. Ono što je zanimljivo kod AliExpressa je što nakon svake stvari koju vi želite kupiti, oni dole niže vama ponude neke slične stvari. Znači nešto što je na sličnu foru. Znači ono je bilo nešto cvjetno, nešto se vezalo. Oho, vidi ovo isto cvjetno, isto se veže. Dakle, samo te tjera da gledaš i gledaš i gledaš i provodiš sate na ovome. Ok, ovo sve, gledaj, sve ovo gdje piše 74, evo ovo bi moglo biti dobro. Ajmo pogledati ovo, 3499. E vidiš, ovo je već nešto o čemu možemo raspravljati. 4.7, ok, zvuči legitimno. 452 reviewa, super. 3543 ordera, odlično. I vidi sad ovu razliku, znači tamo je bio jedan customer review, ovdje ih je 425. Doduše, ja zaista uopće ne klikćem ove slike i ne gledam ovo.
nego samo gledam kako drugim ljudima stoji. I to je jedan veliki, veliki plus AliExpressa. I sad kad sam već rekla u uvodu da sam se prebacila sa eBaya na AliExpress, na eBayu sam puno puta fulala i puno puta bi nešto super izgledalo na slici, ali tamo nema ove opcije da vidiš kako drugima stoji. Tako da kad sam otkrila ovo, da ovdje mogu vidjeti kako drugim ljudima to stoji, znači ovo su ljudi koji su zapravo naručili to i odlučili su se fotografirati tako da drugim osobama koje žele to naručiti bude jednostavnije. Evo ga. I onda vam oni također i napišu neki svoj komentar, na primjer napišu, ne znam, materijal je loš, materijal je dobar, ispadaju konci, ne ispadaju konci, miriše neobično, sve lijepo ljudi napišu. Evo, tu je djevojka napisala da je zbog virusa se dugo čekalo, ali da je lijepo, evo, predivno joj stoji. Isto jedan savjet koji mogu dati je da odete odmah na slike, znači ovdje su vam svi skupa reviewi, a ovdje vam je oni koji su postali slike, odnosno oni koji su priložili fotografiju uz svoj komentar. I onda kad kliknete na to, onda vam oni izlistaju samo slike i onda gledaš šta ti se sviđa, a šta ti se ne sviđa. Znači, ovo su jedne neke osnovne stvari koje ja uvijek gledam. Evo, možemo se malo zaigrat pa pogledat dalje šta ima. Ja vam ovo obožavam, znači ja mogu gledat, evo, znači ovo ništa ne bi kupovali, ništa, mislim, pogledaj u haljinu, izgleda top. Ali nećemo ju ni otvarati zato što je 8 sold. Znači gledamo nešto, evo, ovo bi moglo funkcionirati. 1543, 4,4, poprilično dobro, 350 reviewa. Ok, ajmo pogledati. Super, ima slika. Znači ja zapravo gledam po tome je li ima slika ili nema od tuđih ljudi. Ako nema slika tuđih ljudi, onda ništa to. E sad, nešto što nisam rekla, nešto na što se nisam osvrnula su veličine. Kako pogodim svoju veličinu? Pošto sam ja dosta niska, onda sam uvijek veličinom S, osim ako ne kupujem odvojene stvari, onda za dole uvijek uzmem M, ali na primjer ako kupujem haljinu uvijek uzmem S. Ako ti nisi sigurna koje si veličine, oni su ti lijepo ovdje sve napravili, jer ponekad se može dogoditi da njihove kineske veličine ne odgovaraju našim europskim veličinama. I onda ti oni lijepo ovdje sve napišu tako da ti znaš koji broj možeš kupiti. Znači nemojte ovo zanemarivati i nemojte reći ja uvijek nosim, ne znam, M ili L i onda vidiš da ti je premalo ili preveliko. Pogledaj ovo, lijepo se izmjeri i budi mirna do kraja kupovine. Ok, ajmo sad reći da želimo kupiti ovu haljinu. Znači, kliknemo na veličinu. Pošto sam ja u Velikoj Britaniji, trenutno u Londonu, ovdje je besplatan shipping za London. Ponekad, odnosno u većini slučajeva, je shipping košta ili 1 euro ili 2 eura, zavisi. Također si možete namjestiti valute ovdje gore. Vidite, evo mogu kliknuti. Znači možeš namjestiti jezik i možeš si namjestiti valutu. Ja kako sam živjela u Belgiji 3,5, 4 godine, 3, ne znam. Navikla sam se na euro, nisam se još navikla na pound, tako da živimo u eurima. Znači, size S, gledaš shipping, nemoj to zaboraviti, jer nemoj onda misliti da je ovo završna cijena, odeš na checkout i tamo te čeka veća cijena i onda ćeš reći da varaju. Ne varaju, nego nisi gledala. Znači, imaš ovdje 14,70, free shipping i kliknemo na buy now. Možeš kliknuti na add to cart i nastaviti dalje kupovati, ali negdje sam čitala da ti to usporava vrijeme kad će ti doći pošiljka, tako da lijepo naruči jedan po jedan. Ovdje gore ja ću zamagliti ovaj dio jer se tu nalazi moja adresa, ovdje se nalazi moja kartica, to sam ja već sve unijela. Znači kada prvi put idete kupovati morat ćete unijeti svoje ime, prezime, adresu i broj mobitela. Znači ako se nešto slučajno dogodi pošiljci da poštar vas može nazvati. Sad smo došli do ovog krajnjeg donjeg dijela gdje vam je order review. Znači ovdje se lijepo staneš, skoncentriraš, super si sretna i nahajpana jer si super našla novu stvar i dobro će ti stajati. Ali sad moraš provjeriti da li je sve kako si ti to zamislila. Color yellow, size S, koliko košta, free shipping, ovdje sve dole izračunato, to. I ovdje na lijevoj strani ti je order summary, kad klikneš place order, to znači da si kupila tu haljinu. Skoro sam sad kliknula.
Tako sam se naviknula kliktati to da evo skoro pa smo sad kupili haljinu koju, pa dobro i da mi je došla ne bi bio neki problem. To je to! Ajmo sad preći na stvari koje sam ja kupovala. Znači idemo na My Orders. Ove stvari mi još nisu došle, tako da o njima neću puno niti pričati. Čekaj, idemo na drugu stranicu. Malo mi spor kompjuter. Ja imam kompjuter iz 2011. Tako da dobro da uopće radi. Sad kad smo došli na drugu stranicu, evo, za ovo znam 100% da je bilo provjereno. I za ovo znam da me nije bilo strah kupiti i znala sam da će biti dobre kvalitete. To je jedan sportski set za koji sam dobila 1.000.000 poruka. Evo, točno ovaj imam. Znači, naručila sam ovu peachy boju, naručila sam plavu boju i ovu ljubičastu. Sad, ajmo sve ispočetka, ajmo provjeriti znanje, jedan blitz test. Gledamo zvijezdice, 4.8, poprilično dobro. 935 reviewza, odlično. Preko 2000 narudžbi, fantastično. Free shipping, za sad sve imamo check. Idemo na customer reviews. Photos. Znači vidi, ima preko 200 slika. Znači ovo znaš da je 100% dobro. I sad jednostavno gledaš, sad da ne klikćem kako drugim ljudima stoji. Tako da ovo je jedan školski primjer nečega što se isplati kupiti i za što možete biti sigurni. Čekaj, evo da još možda nešto nađemo. Ovo su moji pusti badići koje sam kupovala. Evo, na primjer, ova haljina. Ova haljina, točno se sjećam da mi se baš svidjela kako djevojci na slici stoji i onda sam se htjela uvjeriti, jel to stvarno i drugim ljudima tako stoji. Znači vidi ovo, ko saliveno. Vidiš, ovdje imamo nešto manje reviews i baš će mi biti zanimljivo gledati kako sam se ja odlučila ovo kupiti. Ajmo mi pogledati dole zašto sam ja nju kupila. Kažem, ja čim vidim da ima fotografija, da eto, zato sam ju kupila. Još nešto, prije kupovine uvijek pogledajte ovdje na overview, ovo nemaju svi, ali većina sellera to napravi, znači scrollite skroz dole. Scrollite skroz dole i vidjet ćete sliku kako to izgleda na lutki. Znači ovdje možete izbliza vidjeti kako izgleda materijal i dobiti neku sliku koliko je to kvalitetno, da li bi to stajalo na vama. Tako da ti najbolje znaš svoje tijelo i znaš da li bi ti takav materijal stajao i na primjer evo u ovome izgledaš ko salama, da li želiš da se ističu tvoje obline. Znači, da li želiš da se ističe tvoj struk, da se ističu tvoji bokovi. Ja sam sve ove stvari koje sam kupila, di je to? Znači, sve ove stvari koje sam kupila, ja sam napravila jednu wishlist za sve vas, tako da imate sve na jednom mjestu i da me ne morate pitati Margi, di si kupila ovo, Margi, di si kupila ono. Nego, ja ću vam ostaviti link za ovu wishlist dole. Ovdje se nalazi Gems by Margi. Dakle, ovdje su sve stvari koje sam ja naručila i koje su provjereno dobre. I eto ga! To bi bilo to. Nadam se da ti je ovaj video koristio i da ćeš sad nakon njega malo slobodnije kupovati na internetu i da će ti zapravo doći stvari koje su kvalitetne. Znači, možda još jednom pogledaj neke dijelove ako nisu baš bili jasni ili možda stavi mene u jedan tab, a u drugi tab i odi gledati na AliExpress. Za mene je sad već kupovina poprilično jednostavna i meni je ovo poprilično zabavno. Naprimjer, ovaj top, ne znam koliko se može vidjeti, ispod imam pidžamu, ali ovaj top je iz AliExpressa, odnosno sa AliExpressa. Ono što mi se svidjelo je ova jarka žuta boja i mislila sam da neće biti ovakva u stvarnom životu. To je došlo uz komplet, uz jednu dugačku suknju koja je također predivna. I eto, na primjer, meni se ovaj top izuzetno sviđa i baš me podsjeća na ljeto. Još jedna moja wishlist se nalazi dole u opisu profila gdje možeš vidjeti što sam ja sve ikad kupila i sve što je provjereno. Na mom Instagramu se nalazi highlight dio gdje sve te stvari možeš vidjeti uživo kako izgledaju, odnosno sve te stvari sam ja vadila van, neke sam i probala, tako da možeš čuti moje komentare. I eto, to je bilo to. Hvala ti puno što si gledala ili gledala i nadam se da se vidimo u sljedećem videu. Ćao!